Bila na igralištu, bila u školi, dobročudnost svako voli. Prijateljstvo svakom dobro stoji. Samo se mali čovjek nasiljem služi da bi izgledao veći. Ne pokazuju snagu nad slabima. Svako ima pravo na život bez nasilja. Nasilje ostavlja neizbrisiv trag. Nasilje je oružje slabih. Ispeci pa reći, jer riječ drugi ne povrijedi, ljubav zavrijedi.